će oni ipak slati nek drugi oblik pomoći. Civile, iako mi ne šaljemo misije civile jer trebaju biti nekako drugačije obrazovani, mi sad šaljemo vojnike da bi educirali druge vojnike, zar ne? A da li se to promijeni? Bi li se onda i vaše mišljenje promijenilo? Dakle, ja prvo da se razjasnimo. U ovoj misiji oni imaju potrebu za civilnim službenicima. To je rekao Ruge, dakle zamjenik tajnika. Oni imaju potrebu za civilnim službenicima na raznim poslovima. Njih je manje nego sveukupno vojske od tih 700 ljudi koliko im je potrebno, ali ih ima. Da bismo mi poslali civilne službenike, ne treba Sabor. To je možda nemamo te civilne službenike, možda imamo vojnike koji su educirani za to što... Mislim, da li mislite da je primjereno i normalno da nitko u Hrvatskoj nije niti znao da se na taj način može sudjelovati u ovoj misiji? Dakle, da li je normalno da mi nakon što mjesec dana imamo otvoreni sukob, to je glavna tema svaki dan, zadnjih mjesec dana, premijer ove države nije imao potrebu, na početku već, jasno objasniti. To je takva i takva misija, u njoj se može sudjelovati ovako, ovako i ovako. Mi držimo da je najprikladnije ovako, pokušat ćemo postići konsenzus, na primjer. Nego oni čitavo vrijeme šalju, da li ste vi to znali, ja nisam znala, oni šalju poruku da je jedini mogući način sudjelovanja sa vojskom. Za koju Andrej Plenković od početka, od kad je poslao taj papir na Pantovčak, na suglasnost, na potpis, je znao da ga neće dobiti. Iz niza razloga, u koje ja sad, mislim zaista da nema potrebe u osobni sukob i sve njegove elemente ulaziti. Ali znao da ga neće dobiti, to smo svi znali. A onda potom je to spustio na Sabor, gdje ponavljam, pa je li normalno ako želite dobiti dvotrećinsku većinu, je li normalno sjest sa tipa predsjednicima klubova koji vam to moraju izglasati i reći, ne mora on sjest, može sjest netko njegov koji je ispred. Slušajte, takva je situacija. Imate li pitanja? Možemo li vam kako pomoći u donošenju odluke?